C6. Ovo bi nam bila nekakva polaznična točka da napravimo obrate iz tog akorda. To nam je ono nekakva osnova, recimo dur. U džezu ova trijade su možda malo rijeđe. Znači kad bi imali C dur. Mi najčešće kad vidimo toniku dodamo ili sekstu ili septimu da dobijemo maj. Recimo krenimo ovdje sa sekstom. Znači imamo C6. Znači E, A, G, C. Sad, ako bi ova nota išla C na E, G na A, A na C, E na G, dobijemo njegov prvi obrat. Možemo ići dalje. Znači E na G, A na C, C na E i G na A. I sljedeći četvrti obrat bi bio ovaj popularni amol 7. Sam što imam. Dakle. Zašto nam je to bitno? Kao prvo, imamo znači svaku melodijsku notu iz koja bi nam trebala iz tog akorda da ju možemo imati na vrhu ili u basu. Recimo da želim svirat A, E. A harma mi je C dur. Mogu svirat. Znači nisam limitiran na jedan voicing. Da sad, ok, tu mi je, ne znam, C6 i sad znam samo taj C6 ili znam ga i tu, nego da otkrijemo ga na cijelom vratu, ne? Ovdje ćemo se držati možda za ove prilike ove četiri žice u sredini. Znači, to bi bilo to. Još jedan razlog koji nam je jako bitan kod obrata je ako sviramo nekakvu pratnju i na primjer da smo ovdje počeli, da imamo da sviramo demol 7, G7, C dur. Znači, ako ja sad ne znam da je ovaj obrat, ne bi znao da mogu svirat ovdje taj odmah akord. Znači, mogu bi napraviti nekakav voice leading da ne skačem puno, ne? Imam tu opciju. Dakle, vrlo, vrlo bitno za pratnju obrati. Možemo ih svirati za, naravno, za sve druge kvalitete akorda. Kao, na primjer, za... sad smo svirali C6, možemo na C maj. Ok, ovaj svi znamo, drop tu C maj. Drugi obrat je tu. Treći obrat. I četvrti obrat. Ovaj najgore zvuči. Onda C mol 7, na primjer. C-mol 7 sa B u basu. Sad smo imali C-mol 7 sa G u basu. C-mol 7 sa S u basu. I C-mol 7 sa C u basu. Ok. Daću vam jedan primjer kako možemo lako nekako navježbati sve te kvalitete zvuka. Kako da ih brzo nađemo ako ne znamo. Naprimjer, ako smo naučili C6, ja sad želim C mol 7. Šta trebam napraviti? Trebam spustiti tercu koja mi je tu za pola tona ispod i treba će mi B umjesto A. Znači, pomaknem te prste koji mi trebaju. Ne? Tako ako ste ikad u nedoumici, samo krenite od nekog akorda i naći ćete ga.